Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam za vas pripremio recenziju parfema Oceania, koji sam testirao zadnjih nekoliko dana. Roger Dove je kreirao ovaj miris ozbiljno zabrinut onečišćenjem najvećeg svjetskog koraljnog grebena u Australiji, gdje je unatrag nekoliko godina ugrožen opstanak grebena i morskih vrsta koje tu žive. Oceania je inače geografska regija koja obuhvaća baš područje Australije i otočja oko nje, pa je Roger to ime upotrijebio kako bi upozorio na potrebu očuvanja života u oceanima i kako bi tim imenom nazvao svoj prvi akvatični miris. Zaključit ću ovaj ekološki uvod još jednom njegovom plemenitom gestom, a to je odluka da 5% zarade od svake prodane bočice ovog mirisa donira u dobrotvorne svrhe i to u fondove za očuvanje svjetskih oceana. Roger Dove je poznat po tome kako u svojim kreacijama uvijek koristi veliki broj nota. Da ih sada ne nabrajam jednu po jednu, ovdje ću vam ih navesti sve redom. Na samu prezentaciju i pakiranje ne treba trošiti riječi. Ovo je jedna od najljepših bočica u ovoj kategoriji mirisa, a i šire, na što smo već i navikli kada je ovaj brend u pitanju. Prezentacija je jednostavno senzacionalna. Morski valovi na bočici možda vam sugeriraju da je riječ o tipičnom akvatiku, ali kod Roger nikada ništa nije tipično. Čim nanesete ovaj miris na kožu, preplavit će vas osvježavajuća kombinacija bergamota, grapefruta, limuna i mandarine uz podršku ružmarina i vetivera. Sljedeće što ćete primijetiti je kvaliteta i prirodnost sastojaka. Uz notu mandarine, koja se na mojoj koži najviše ističe, vrlo brzo nastupaju cvjetne nijanse ovog mirisa. I odmah postaje jasno da ovdje je riječ o parfemu koji je potpuno unisex. Kako je kod Roger mješavina nota uvijek dovedeno do savršenstva, iz popisa sastojaka možete zaključiti da se radi o cvjetnim notama jasmina, geranije, ljubičice i lavande. Na mojoj koži nema ni traga nikakvim slanim notama, kalonu koju inače ne podnosim, ili notama koje bi trebale oponašati miris morskih algi. Ispod cvjetnih nota, nakon 15 minuta, počinju se pojavljivati nježno slatki tonovi, a za to su zaslužni vanilija, benzoin i sandalovina. Benzoin je vrsta smole koja miriši slatkasto i ljepljivo. Često se koristi u kombinaciji s notama tamjana i jantara, a ovdje podupire vaniliju i sandalovinu, koji svi zajedno čine ovaj miris baršunastim i mekanim. Kako s vremenom citrusne note postepeno blijede, njihovo mjesto preuzima nota irisa, koja mirisu daje blago puderasti karakter. Ovaj prijelaz je napravljen besprijekorno i otkriva svo umijeće kreatora parfema. Od tog trenutka Oceania pomalo skreće u žensku stranu, a u sljedećih sat vremena podsjeća me na miris skupocjene i luksuzne kreme za sunčanje. Roger je Oceaniu stvorio kao mirisnu sliku, želeći dočarati atmosferu ljeta i morskog krajolika, a ne vam doslovno gurati pod nos miris mora i valova. Ako zamislite kuću na sunčanoj obali mora, uz koju rastu stabla limuna, bergamota i mandarine i čiji miris vjetar nosi uokolo i miješa ga s mirisom cvijeća u obližnjim vrtovima, gotovo da možete vidjeti i osjetiti te voćne plodove, cvijeće i miris stabala izloženih suncu i toplom ljetnom vjetru. Nakon otprilike 2 sata nošenja počinjete osjećati mošus koji će, kako vrijeme odmiče, biti sve izraženiji i najbliži akvatičnim mirisima oceana. Kako se miris mošusa pojačava, tako i Oceania postaje potpuno unisex i ostaje takva do samog završetka. U drydownu parfema najviše osjećam kombinaciju mošusa, galbanuma i benzoina i tada me Oceania najviše podsjeća na miris plaže uz more, gdje možete namirisati koru drveća s kojeg ljeno kaplje smola u kombinaciji sa svježim morskim zrakom. Za ljetni miris dugotrajnost je zadivljujuća. Mogu potvrditi da ga osjećam i nakon 10 sati, nekada i nakon punih 14, a projekcija je vrlo dobra puna 2 sata. Originalnost i ekskluzivnost su na najvišoj razini. Nećete naći puno drugih parfema s kojima biste mogli usporediti Oceaniju. Testirajući ih jedan pored drugoga, eventualno u obzir mogu doći Arquiste Sydney Rock Pool i Atelier des Ors, Riviera, Lazuli. Ne mislim da mirišu vrlo slično,
nego govorim o dojmu i tipu parfema, a Oceania je bez ikakve sumnje originalno ostvarenje. Cijena je 295 funti za 100 ml i ako se odlučite za kupnju bilo kojeg grožđa parfema, učinite to na njihove web stranici gdje su cijene ipak najpovoljnije. Ako se odlučite za kupnju, dobit ćete i pakiranje mirisa od 7,5 ml po vašem izboru, čija je vrijednost 40 funti, što je sasvim lijepa gesta. Ukupni dojam je da se radi o kompleksnom, ljetnom unisex mirisu, visoke kvalitete, s kojim ćete se lako izdvojiti iz mnoštva. Vrlo je otmjen i možda ipak prikladniji za posebne ljetne prilike, iako svojom dopadljivošću može odgovoriti svakoj situaciji. Nikada, pa ni u ovom slučaju ne preporučujem kupnju napamet ili na temelju recenzija, ne samo zbog visoke cijene, nego iz razloga što bi ljubitelji muževnijih parfema mogli ostati poprilično iznenađeni, kao što bi mogli ostati iznenađeni i oni koji nisu ljubitelji cvjetnih nota, već očekuju tipični akvatični miris. Osobno ću s velikim zadovoljstvom potrošiti ovih nekoliko mililitara, a vas pozivam da Oceaniu probate ili u komentarima podijelite svoje dojmove ako ste već probali. Toliko od mene za danas, lijepi pozdrav, bok!